Dobro večer vam želim, poštovani gledaoci. Večeras ćete pratiti prvi četvrtfinalni susret Đorđe Dimitrijevića i Relje Kuglija. Upoznali ste ih u osmini finala ovog ciklusa i evo ih sada u ovom zahtevnijem delu takmičenja. Dobro večer, Đorđe. Mi se vidimo već treći put i drago mi je da je tako. Verujem da ćete večeras onako pokazati, dati najbolje od sebe. Potrudit ću se. Da savladate svog protivnika, je li tako? Dobro, bilo nekih specijalnih priprema za četvrtfinale? Pa ne preterano, kao i inače. Gledao sam svašta na YouTube-u i popunjavao rupe u znanje i eto tako sam se pripremao. Da, sve pomalo, pa da, dobro. Dobro, želim vam mnogo uspeha, zapravo puno koncentracije, to vam je prevashodno potrebno, a onda da se poeni nižu kako treba. To se isto odnosi na vas, Relja. Vas upoznajem prvi put kada dođe ovaj viši nivo takmičenja, volim da kažem u pravom trenutku, znači da ste već dosta toga i uradili. 18 godina tek, svaka čast, već i četvrtfinale, a sve baš kako treba. Dobro, jeste li vi razmišljali o ovom nivou takmičenja? Da li je bilo nekakvih specijalnih priprema, bar u onom delu koji se zove razgovor sa samim sobom? Pa generalno sam se trudio, zapravo razmišljao sam da moram da se potrudim više, da se fokusiram kad su slova i brojevi u pitanju, pošto sam to omanuo u prošlim emisijama. Ali generalno drugačijih priprema, ništa posebno. Pa da, samo dobar fokus i bit će sve kako treba. Dobro. Sve je jasno, poželjela bih vam još i mnogo sreće i mnogo uspeha i naravno mnogo poena na obe strane, a prva prilika za to jeste igra Slagalica. I evo sada naše prve igre i da vidimo prva slova, Đorđe, izvolite, pa ćemo onda vidjeti i reči. Stop, stop, stop. BŽI. Stop, stop, stop. TAČ. Stop, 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 stop. UVEHAV. Vreme. Đorđe, koji je broj slova u prvoj reči? 6. Kod vas, Relja? 9. Izvolite. Uvećavati. Vaše? Važići. Da vidimo. Prihvatamo reč uvećavati, dakle Reljinu reč, a naša reč je uvežbavati i sadrži 10 slova. Idemo dalje, sada će Relja odabrati svoje slova. Izvolite, da vidimo. Stop, stop, stop. TR. Stop, stop. MS. Stop, stop. NA. Stop, stop. RZ. Stop. ES. Stop. OH. Vreme. Koji je broj slova u drugoj reči, Relja? 5. Kako je kod vas, Đorđe? 8. Izvolite. Sramnost. Vaše? Masno. Dobro, da vidimo koju reč ovoga puta prihvatamo, dakle vašu, Đorđe, a naša je srazmernost i sadrži 11 slova. Fin je epilog prve igre jer se nalaze poeni na obe strane, a verujem da će tako biti i nakon druge igre koju počinjemo sada. Đorđe, prvo da vidimo broj, znate pravila. Stop, stop, stop. 453, evo i ostalih brojeva. Stop, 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 stop. 4, 5, 9, 6. Stop, stop. 10, 75, vreme. Da li imate tačan broj, Đorđe? Da. A vi, Relja? 754. Izvolite, Đorđe, vi? 6 puta 75 plus 9 minus 10 plus 4. Odlično. Tačan je broj i novi poeni su upisani, a da vidimo samo da li ima nekakve razlike u postupku, pa minimalne, 75 puta 5 plus 6 puta u zagradi 9 plus 4. Dobro. Relja, vaš broj će biti, da vidimo koji. Stop, stop, stop. 723. Stop, stop. Koristit ćete brojeve 5, 1, 3, 9. Stop, stop. 20, 75. Vreme. Relja, pretpostavljamo u vašoj polju upisujemo tačan broj? Tačan broj, da. A u vašoj, Đorđe? Da, tako. Takođe, dobro. Relja u prednosti, da čujemo postupak. 9 puta otvorena zagrada, 5 minus 1, zatvorena zagrada, puta 20, plus 3. To je to. Odlično, vi ste osvojili 10 poena u ovoj igri, a evo i našeg postupka, odnosno onog koji je ponudio računar. Otvorena zagrada 75 plus 5, zatvorena zagrada puta 9 plus 3. Jedan poen razlike u ovom trenutku, ali ima vremena, tekst na početku treće igre i ovako glasi prvi korak. Može se odnositi na ploču. Igla. Ne, Reljevi. Beton. Da vidimo drugi korak. Ima veze s brojem 78. Šta kažete sada, Đorđe? Dalje. Dalje. Dobro. Može se odnositi na plavuše. Izvolite, Đorđe. Kosa. Ne. Reljevi? Farba. Nije ni to. Njen jubilej su 2022. godine slavili Britanci. Kraljica. Ne. Dalje. Na španskom jeziku znači malo srebro. Platina. Platina, tako je, tako je. Evo su preostala dva koraka, pa ćemo onda objasniti zašto platina. Njen dativ je prezime fudbalera Michela i plemenit je metal sedmoslovnog imena na P. Takozvana platinasta ploča je priznanje za muzička izdanja koja dostignu određeni broj prodatih primeraka. Atomski broj platine je 78. To je onaj izraz platinasta plavuša, a Britanci su prošle godine, nekoliko meseci pre smrti kraljice Elizabete II, proslavili njen platinasti jubilej, to je 70 godina vladavine i Michel Platini je taj fudbaler na koga smo mislili u pretposlednjem koraku. Dobro, 12 poena je tu, to je fino. Da vidimo koliko će biti kod vas, Relja. Može? Ovako počinjemo. U njemu možemo videti bombu. Avion? Ne. Film? Ne. Dao je ime jednoj rasi mačke. Persija? Nije. Vi kažete? Sijam. Da vidimo treći korak. Na filmu ide uz salam. Dalje. Dar? Pokušajte. Ne. Zastareo je 1995. godine. Dalje. Dalje. Dao je ime jednoj od najvećih filmskih industrija. Hollywood? Ne. Bollywood? Ne. U imenu Đurinog benda je uz štampu. Bombaj. Bombaj, tako je, sad je već bilo jasno. I da vidimo poslednji korak. Staro je ime na B indijskog grada Mumbaja. Reč bomba je deo reči Bombaj. Bombajska mačka je nastala ukrštanjem američke kratkodlake i burmanske mačke. Zatim nagrađivan je prvi dugometražni film Mire Nair Salam Bombaj. Grad Bombaj je 1995. godine zvanično promenio ime u Mumbaj. Termin Bollywood nastao je spajanjem reči Bombaj i Hollywood i naravno ova čuvena muzička grupa Branka Đurića Đure Bombaj Štampa je vama pomogla da osvojite novih 8 poena. Đorđe počinje i igru Skočko, a ovo je njegova prva kombinacija. Pik i 3 herca. Dva pogođena, ali ne na tačnim mestima. Herc, pik, karo, karo. Sad imamo tri, od kojih jedan u dobroj poziciji. Herc, karo, pik, tref. Odlično, evo pogledajte, tačna kombinacija i tu je novih 15 poena. Relja, vidimo kako će poena biti kod vas. Kako počinjete? Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena, jedan je na dobro mesto. Skočko, tref, pik, pik. Nema promene. Herc, skočko. Skočko, herc. Jedan, ne na svom mestu. Tref, pik. Herc, tref. Tačni su simboli. Sada možda vidimo tačan raspored. Tref, pik, tref, herc. Još uvek nismo dobili tačnu kombinaciju, iako simboli jesu adekvatni. Pokušajte još jednom, ima vremena. Pik, tref, herc, tref. E, to je to. Stigla je tačna kombinacija u poslednji čas i novih 10 poena. Posle Skočka, Spojnice, takav je redosled igara u TV Slagalici. Evo i vašeg zadatka, Đorđe. Potrebno je da povežete osobe rođene okruglih godina 20. veka sa oblastima u kojima su se proslavile. Akira Kurosava? Filmska režija. Ray Bradbury? Književnost. Jacques Derrida? Filozofija. Nancy Pelosi? Politika. Julius Irving? Košarka. Ayrton Sena? Automobilizam. Zak Delaroča? Muzika. Kristina Riči? Gluma. Magnus Carlsen? Šah. I Dušan Vlahović? Fudbal. Ovo je baš lepo išlo, fino. Nadam se da će tako biti i u vašem delu igre Relja. Evo šta je potrebno da uradite, da povežete gradove sa slovom Z na kraju imena s njihovim državama. Da vidimo gde je Kadiz. Iran. Ciudad Juarez. Argentina. Zatim St. George's. Grenada. Vladikavkaz. Rusija. Vitez. Bosna i Hercegovina. Godoy Cruz. Argentina. Širaz. Iran. Miluz. Španija. Kunduz. Španija. I Agadez. Španija. Dobro. Evo Đorđe prilike za nove poene. Kadiz je gde? Španija. Ciudad Juarez. Meksiko. Miluz. Niger. Kunduz. Niger. I Agadez. Niger. Dobro, mi ćemo ova dva. Miluz je, da vidimo gde, u Francuskoj, a Kunduz u Afganistanu. A ovo je početak igre Ko zna zna i odmah naravno sledi prvo pitanje. Nikola Pašić je bio jedan od osnivača i vođa liberalne, demokratske ili narodne radikalne stranke. Izvolite, Relja, vi? Narodne radikalne. To je tačan odgovor. Da vidimo drugo pitanje. Koji bivši James Bond igra glavnu ulogu u filmu Novembarski čovek, većim delom snimljenom u Beogradu? On je Pierce Brosnan. Ovo je naše novo pitanje, treće po redu. Koji italijanski pisac je svoj prvi roman, Ime ruže, objavio u 48. godini života? Izvolite, Relja, vi? Umberto Eko. To je tačan odgovor. Idemo dalje. Koji je devetoslovni galicizam na D označavao veliku zatvorenu kočiju za prevoz putnika i pošte? To je diližansa. Evo petog po redu. Hiruški zahvat, gastrektomija, predstavlja delimično ili potpuno uklanjanje kog organa ljudskog tela? Šta kažete, Relja? Slepog creva. A vi, Đorđe? Debelog creva. Ne, želudac je u pitanju. Idemo dalje. Koje zajedničko prezime nose slavni kanadski muzičar Brian i njegov američki kolega Ryan? Relja? Adam. Tako je, to je tačan odgovor. Da vidimo u koju nas oblast vodi sedmo pitanje. U kom sremskom gradu je izlazio časopis Brankovo kolo, a danas se tamo održava istoimena kulturna manifestacija? Relja, izvolite. Sremski Karlovac. Odlično. Sada su nam preostala tri, od kojih prvo glasi ovako. Kojim se latinskim terminom na S uopšteno nazivalo razdvajanje stanovništva na osnovu rase u Sjedinjenim Američkim Državama? Đorđe? Segregacija. Odlično. Da vidimo kako glasi pretposlednje. Griko je naziv za etničke Grke s juga koje evropske države? Šta kažete, Relja? Italija. Odlično. I da vidimo posljednje za večeras. S kojim su košarkaškim klubom tri titula Evrolige osvojili Luka Pavićević i Zoran Sretenović, a Duško Ivanović dve? S Jugoplastikom. E, sad je došlo do promene u vođstvu, ali dobro, tek počinjemo asocijacije. Koje polje otvarate? A1. Da vidimo. Procenat? Udeo. Ne, Relja, vi? A2. Gol? Dalje. Idemo dalje. A3. Karta? Šansa. Ne, novo polje? B4. Elan? Pod B, euforija. Ne. Otvorite polje. A4. Udarac. Šut. Tako je. Konačno građevina. Ne. B3. Štapovi. Konačno penal. Ne. B1. Sneg. Od B skijanje. Da, tako je. Skijanje, skije, to prihvatamo. Idemo dalje. Konačno skok. Odlično, tako je. Konačno je skok. Rješenja ostalih kolona su zglob i jaguar. Skok, šut u košarci i rukometu, zatim skiješki skokovi, skočni zglob. Jaguarov skok, osim doslovnog značenja, predstavlja i naslov domaćeg filma s Ljubišom Samarčićem. Eto, to je objašnjenje ove prve asocijacije. Dobro, a Relja, kako vi počinjete drugu? A4. Inženjer. Dalje. Idemo dalje. A3. Dozvola. Pod A rad. Ne. A2. Objekat. Pod A građevina. Tako je. Dalje. B1. Rešenje. Konačno zemljište. Ne. B2. Imovina. Konačno materijal. Ne. B3. Dobit. Kolone B porez. Tako je. Konačno taks. Ne. V4. Čin. Kolona V vojska. Ne. V3. Stanica. Dalje. V2. Vojna. Konačno zgrada. Ne. V1. Akademija. Pod V ustanova. Ne. G1. Rad. Kolona G zaštita. Ne. G2. Kapital. Pod G zakon. Nije ni to. Otvorite polje. G3. Konačna hipoteka. Ne. G4. Nema vremena. Rešenje kolone V koje vas je mučila je policija, a rešenje kolone G je tržište i konačno inspektor, jer postoji građevinski, poreski, policijski i tržišni inspektor. Đorđe Dimitrijević je pobedio večeras jer je osvojio 108 poena, dok je Relja Kugli sakupio 96 poena. Čestitke, Đorđe, još jednom, ali, boga mi, baš nije bilo jednostavno. Hvala, da, nije jednostavno i veoma je blizu rezultat, tako da će biti zanimljivo i sutra. Boga mi, veoma je zanimljivo. Dobro, dobro se odmorite, jer zaista imate preko puta sebe odličnog mladog takmičara Relja. Bilo je i prednosti, pa evo na kraju minimalna razlika. Tako je, kao u svakom dobrom takmičanju. E, da znate, ali igra ko zna, je li to inače vaša igra u kojoj je najviše poena? E, pa svaka čast, odlično. Dobro, odmor, to je ono što sledi, biće potrebno posle ove epizode. Svakako. Da, dobro. To vam želim, pošto je sve jasno kad se pogleda ovaj rezultat, a vas, poštovani gledalci, pozivam da i sutra budete sa nama, jer ćemo pratiti novi susret Đorđe i Relje, pa ćemo vidjeti ko će od njih dvojice biti polufinalista 162. ciklusa TV Slagalice. Vidimo se sutra i ja vam želim svako dobro.